veselo i živo bilo je jučer u ulici Šandora Petefija u osječkom naselju Retvala. Mađarsko kulturno društvo Nepkor 13. put po redu tradicionalno je proslavilo Spasovo, crkveni god Mađarske Retvale. Nakon svečanog mimohoda folklornih skupina uslijedio je kulturni program uz mađarsku glazbu i delicije. Ovogodišnja proslava inače ujedno je i završna priredba koju društvo organizira u okviru IPA projekta preko granične suradnje Mađarske i Hrvatske pod nazivom Rijeke spajaju, a ne razdvajaju.